hrana ovdje u Medulinu? Dobro je bilo, hrana je bila dobra, napravili smo puno plova i za mene nije prošlo baš najbolje, moglo je biti bolje, ali nema veze, bit će bolje. Vas dvojica, kakva je vaša regata vi danas? Otprilike isto, meni je dosta dobro prošlo, jedino što sam dobio penal i bio preko, a osim toga ništa počeo. Meni isto dosta dobro, samo što sam izgubio jedanput prvo mjesto. Zašto? A prošlo me. Ti prognozi najviše vjeruješ? Pa vjerujem da bi vitar trebao biti stalan kao što je trenutno bura i da bi trebao vjetar odlaziti u desno prema nekom jugoistoku, odnosno po naški jugo. I onda bi to trebalo držati do negdje 1 sata i onda bi to trebalo sve pasti i mi da bi time mogli završiti današnji dan. Bilo je super, ušao sam 2 puta prvi. I kako se uspija ući prvi? Prvi put mi je dala dosta strana koje smo probali, a drugi put sam prošao njega, a on je na kraju ušao drugi.